Poštovani gledatelji, dobrodošli u središnje vijesti. U protekla 24 sata u Hrvatskoj je zabilježeno novih 86 slučajeva zaraze koronavirusom, te je broj trenutno oboljelih 738. Među njima je 127 pacijenata na bolničkom liječenju, a od toga se 9 pacijenata nalazi na respiratoru. Nema preminulih osoba. U samoizolaciji se nalazi 2695 osoba, a do danas je testirano više od 120 tisuća ljudi, od toga 1382 osobe u posljednja 24 sata. Ministar unutarnjih poslova Davor Božinović rekao je kako su produljene mjere zabrane prelaska granice prema trećim državama. Dodao je i kako postoje određeni izuzeci pod kojima se može ući, a prije svega tranzitirati kroz Republiku Hrvatsku. Božinović je kazao i da s obzirom na epidemiološku situaciju u susjedstvu nije bilo nikakve osnove da se ublaže mjere koje su donesene za prelazak hrvatske državne granice. U gradu Zagrebu zabilježen je 31 novi slučaj koronavirusa, dok su se testirale 384 osobe, 13 novooboljelih je iz privatnog doma za starije i nemoćne, a svi oboljeli su zbrinuti i pod epidemiološkim nadzorom. 9 novih slučajeva kontakti su ranije oboljelih, 3 su uvezena slučaja, 2 iz Švicarske te 1 iz Slovenije. Za jednu osobu utvrđeno je da je zaražena na vjenčanju, 4 oboljelih je negativne epidemiološke anamneze, dok za jednu osobu traje epidemiološka obrada. U metropoli je trenutno 171 aktivan slučaj, dok se 442 osobe nalaze u samoizolaciji. Za njih 39 ta mjera određena je u posljednja 24 sata. Udarni je turistički vikend. Čekalo se na graničnim prijelazima, a prema moru se vozilo usporeno. Iz HAK-a su vozače pozvali na dodatan oprez i strpljenje te poštivanje prometnih propisa i ograničenja. I dok su mnogi osvježenje tijekom visokih temperatura odlučili potražiti u južnim dijelovima zemlje, neki su ipak ostali na vrućem asfaltu metropole. Prošetali smo centrom grada i vidjeli kako se naši sugrađani nose sa 30 u hladu. Provjerili smo i s našim prognostičarom hoćemo li i idućih dana uživati u suncu ili nas ipak čeka osvježenje. Zrinjevac, jedan od najljepših zagrebačkih parkova u sred ljeta zbog velikih vrućina, gotovo prazan. Zagreb pogodio toplinski val. Ja ne bih rekao da je alarmantno. Ako usporedimo temperature ove godine sa onim lanjskima ili predlanjskima ili više ljeta unatrag, ove godine i nije toliko strašno vruća. Problem zadnjih tjedan dana je visoka količina vlage. Temperatura ide do 32-33, to nisu neke ekstremno visoke brojke, ali kad se udruže sa visokim postotkom vlage što imamo i tijekom noćnih i tijekom dnevnih sati, onda dobijemo taj neizdrživ osjećaj kao da nedostaje zraka, kao da smo u nekom plasteniku. Temperature su više uz obalu i osobito u Dalmatinskoj Zagori, tamo su i do 37 stupnjeva, ali evo srećom u unutrašnjosti ipak se držimo na 32-33, naravno kad se zagrebački asfalt već danima grije na tim temperaturama, da je ipak postalo dosta neugodno. Nekima užareni beton i sparan zrak ne smetaju, a nekima pak smetaju, ali samo se nekolicina ljudi odlučila ovaj vrući dan iskoristiti za šetnju. Vi ste našli tu klupicu u hladu, znači to vam je u redu? To je u redu, da. Evo sad idem nešto kupiti, pa onda idem doma. Utječe li ova vrućina na vas? Imate li nekih tegoba? Pa dobro, doma imam klimu i da se malo na friškom zraku. Zna se to izdržat. Možeš. A ove promjene vremena, malo kiša, malo sunce? Na mene ne djeluje puno. Nisam više tak mlad, onda sam se naučio da mi ne, kada ja znam ovo vrijeme, ne djeluje ništa na mene, ili toplo ili hladno. Ako je hladno se obučem dobro, naravno. Ako je toplo se skinem, jedno gol ne mogu hodat. Ne. Vruć i suh zrak nekima možda i ne smeta, ali zasigurno u prilog nikome ne idu konstantne izmjene vremena posljednjih dana, od prošlotjednih poplava do trenutnog suhog vikenda. U nekim ljetima te fronte putuju sjevernije od Alpa, kroz Njemačku, Češku, ne hvataju ovaj južni dio Europe. I onda imamo sušna, vruća ljeta, tjednima bez kiše i za visokim temperaturama. Ove godine drugi ekstrem, naglo zatopljenja, temperature preko 30 i onda opet jedna fronta koja donese na tu vruću podlogu, na pregrijan zrak, lokalno jače nevrijeme. Zagreb je već nekoliko puta ove sezone imao nesreću, da tako kažem, da ga baš izravno pogodi tako nevrijeme,
A jedna nova šansa, odnosno ponovo rizik za tako nešto postoji početkom sljedećeg tjedna. A evo što o vrućinama kažu naši sugrađani. Kako inače podnosite ove vrućine? Evo zadnjih nekoliko dana je baš toplinski udar. Pa meni nije, ja mogu podnositi, ja nisam osjetljiv na to. Ove promjene vremena, evo i noćas je bilo neko nevrijeme, pa... Ja nisam osjetljiv baš na vreme. Malo možda doma više zatvoriti prozore, spustiti roletne i smiriti se malo. Ništa ne treba raditi, bude dobro. Pa ja čisto dobro. Čisto dobro, ne idemo baš tak puno dok je jako, dok je najveća vrućina naravno. Doma malo klima i tako ipak imamo već malo godina i ja i suprug pa se moramo malo pripaziti. Sve u svemu još nekoliko dana možemo izdržati ove velike vrućine. Početak tjedna nosi novo zahlađenje, ali samo kratkotrajno. Pa preporuka svima, uživajte tih nekoliko dana dok nas ponovno ne uhvati toplinski val. Stanovnike Knežije ne muče vrućine, oni pak imaju većih problema. Naime, prije nekoliko dana pokrenuta je peticija protiv izgradnje poslovno-stambene zgrade u tom naselju. O toj temi razgovarat ćemo s našom gošćom, gospođom Larisom Petrić. Gospođo Petrić, dobar dan i dobro nam došli. Dobar dan, hvala što ste nazvali. Naravno, stambeno-poslovna zgrada se gradi na Knežiji, stanovnici tog kvarta nisu zadovoljni situacijom i evo pokrenuta je peticija. Kakav je odaziv za sada? Odaziv je, mogu reći, odličan. Ja vam mogu evo pokazati ilustrativno koliko smo mi već, dakle skupili smo više od 600 potpisa u samo 4 dana ili što moja kolegica kaže u samo 4 sata jer skupljamo između 6 i 7 u poslijepodnevnim satima radnim danom. I evo da se vidi da ne muljamo, da je to stvarno tih 600 potpisa. Dakle, interes unatoč i vrućinama i ljetu i kišama, dakle, jučer su nam potpisivali ljudi koji su dolazili unatoč pljusku potpisati, je veliki. A interes je veliki zato što su se ljudi doista pobunili, hoće pokazati da se u njihovom kvartu, u njihovom okruženju više ne može raditi bez njihovog sudjelovanja, njihove participacije i njihovog odlučivanja. Ajmo onda malo to kronološki poredati. Kad ste prvi put čuli za ovaj novi objekt koji se gradi u kvartu? Ako se ne varam, 60 stanova, nekoliko gornjih i donjih etaža. Tako, kako da izgleda? Radi se dakle o osmerokatnici, 8 katova i 2 podzemne etaže sa 60 stanova. Dakle, o zgradi koja na mjestu jednog parkovnog perivojnog trgića. Dakle, vjerojatno, ne znam da li možete vidjeti, ali dakle, umjesto jednog malog parka koji funkcionira kao kvalitetni prazni prostor po onome kako je definiran kada se čitavo naselje Knežije gradilo, još tamo 60-ih, 70-ih. Dakle, mi smo za tu gradnju saznali, jer smo od inicijative građana kao vijeće dobili upit negdje u 3. mjesecu ove godine. Vijeće je to uvrstilo na svoju sjednicu u 4. mjesecu i samim zaključkom sa sjednice utvrdilo da se protivi gradnji i da od nadležnog gradskog ureda za prostorno uređenje i tako dalje, ima veliki naziv, dugački naziv, traži dostavu dokumentacije, odnosno opis toga što će se tu uopće događati. Naš zahtjev je potpuno izignoriran od nadležnog ureda. Mi dakle nismo dobili nikakav odgovor na to kao vijeće, a kako bismo kao predstavničko tijelo time mogli upoznati građane i građanke. I onda smo sasvim slučajno doznali da je lokacijska dozvola za tu gradnju već izdana. Kada smo to doznali, uspjeli smo se organizirati u roku od 2 dana, pozvati ljude da kao građanska inicijativa, danas se zovemo Knežija brani park, skupili potpise građana i uputili žalbu nadležnom tijelu. Žalba je dakle upućena i od samog vijeća i od građana. I mi smo evo prije par dana dobili odgovor na tu žalbu koji je negativan. A negativan je u smislu da nas ne priznaju kao stranku u postupku. Dakle, nisu se uopće očitovali na naše primjedbe neusklađenosti sa generalnim urbanističkim planom, nego nas odbijaju samo stranka u postupku i mi sad krećemo sa daljnim postupcima žalbi na takvo rješenje.
U cijelom tom zapravo izdavanju koje ste sad rekli, ja uočavam tri glavna problema. Prvi je zelena površina, što je u gradu Zagrebu nekako jedan od gorućih problema jer se svi žale da parkovi samo nestaju. Drugi, komunikacija sa institucijama. I treći, ogroman čep koji dolazi u toj komunikaciji jer negdje dolazi do loše komunikacije. Pa ajmo možda krenuti prvo s tim parkovima. Ova zgrada će nastati, ako nastane, upravo rušeći jedan park, jedno zelenilo. Da. Dakle, rušit će se park koji je sada tako perivojni park. Park i zelena površina i na kojem je jedan mali objekt tipski, kakav je bio tipski. Takva vrst gradnje je na Knežiji. To su sam čitala kolege arhitekte kako pišu, ta modernistička gradnja 60. i 70. koja je, dakle, čitava Knežija je većinom, su četverokatnice sa prizemljima, dakle, najviše pet katova i tek tu i tamo više katnosti. Po onom što je bio naš prigovor u samoj žalbi, mi smo se pozvali, i zašto mi smatramo da takva gradnja je stvarno nedozvoljena jer je se protivi generalnom urbanističkom planu. Ja ću to pročitati jer je lakše. Dakle, iz naše žalbe gdje se pozivamo na članak 63 GUP-a u kojem takozvano urbano pravilo 1.6 kaže da je o zaštiti i uređenju dovršenih naselja. Dakle, GUP prepoznaje da imamo dovršena naselja u kojima se može nešto graditi, ali tu gradnju na određeni način ograničava. Ta ograničenja su sljedeća. To doslovno se navodi. Zaštita i uređenje urbanističkih cjelina naselja pretežito visoke gradnje. Dalje, poboljšavanje kvalitete stanovanja uvažavajući koncept, uvođenje novih sadržaja, a uvažavajući koncepciju urbanističkog rješenja po kojoj je pretežiti dio naselja izgrađen. Treće, čuvanje i održavanje urbane matrice ulica, trgova i osobito postojećih uređenih parkovnih površina. I na kraju, gradnja parkirališta i garaža uz obavezno očuvanje uređenih parkovnih površina. Dakle, toliko, ja mislim da je očito. Toliko nekih stvari, dakle, koje se ne poklapaju sa stvarima koje bi se trebale poklopiti i dogodi se na kraju da se izda lokacijska dozvola za zgradu za koju, ako mogu reći tako, nema prostora. Da, nema prostora. Ona je, dakle, ide do maksimalnih gabarita dopuštenosti. Ona, dakle, u tom smislu, pošto je onaj mjerljivi dio, da se mora, ne znam, biti toliko od ceste, ali i dalje krši, unazađuje kvalitetu i standard života i naše kolektivno pravo da se borimo za naš standard za života, za našu kvalitetu života, za naše zdravlje u konačnici, a i za sigurnost stanovnika, osobito djece, jer, kako ste spomenuli, promet, u neposrednoj, dakle, ulici u kojoj će se graditi ta zgrada se nalazi škola, a već postoji nekoliko kolnih ulaza u zgrade koje su do i koje su vrlo blizu toj zgradi. Dakle, to je drugi problem što je ona praktički ugurana u već postojeći blok zgrada. I mi smatramo da je nedopustivo da su prometni stručnjaci u gradu uopće dali svoju suglasnost na takvu gradnju. Već sada vi imate, isti investitor je sagradio već na Knežiji u ulici koja je vrlo blizu sličan objekt na koji se građani nisu stigli izorganizirati, buniti, i koja je takva zgrada je silno opteretila promet u ulici Tina Ujevića. Srećom, sad se stanovnici na vrijeme su se aktivirali da se žale na ovu cijelu situaciju, ovu novu zgradu koja bi trebala niknuti. Spomenuli smo peticiju koja je već neko vrijeme aktivna. Koji su daljnji planovi? Do kad se potpisi skupljaju? Kad će biti neki konkretan na kraju zaključak na ovu temu? Dakle, mi idemo paralelno na više kolosijeka i dalje ćemo se žaliti, odnosno slijediti taj pravni tok, dakle odgovarati na odgovor na žalbu novom žalbom. Imamo još neke instrumente pravne koje ćemo pokušati iskoristiti. A što se tiče ovog našeg pritiska građana, potpisivat ćemo peticiju
sve do kraja 8. mjeseca, a tada obavijestiti sve građane i o nekim daljnjim akcijama, bilo prosvjednim ili bilo koji oblik građanskog otpora, jer se nećemo predati. Ne bi bio jedini prosvjed u gradu Zagrebu upravo sa sličnom temom, tako da mogu vam samo zaželjeti sreću i da se evo kao kvart i kao društvo uspijete izboriti za vaše dobro. Hvala vam, jer mislim da je to situacija koja se već događala i događat će se još u gradu zbog GUP-a kako je složen kao pravni dokument, a ne kao stručni dokument, ali eto. Dakle, svagdje se događa da susjedi nisu uključeni u proces sudjelovanja donošenja odluka zbog nekih tako pravnih definicija u GUP-u koje su jednostavno loše. Gospođo Petrić, hvala vam puno na gostovanju i još jednom želimo vam svu sreću u dalje. Hvala vam. Hvala. A u nastavku vijesti pogledajte naše ostale priloge. Zagrebačka županija ponovno s dobrim koronavijestima. U zadnjem valu testiranja zabilježena je tek jedna nova korona pozitivna osoba, te ta loša vijest pada u drugi plan kad se spomene da je još 6 osoba ozdravilo, pa je broj aktivnih slučajeva u Zagrebačkoj županiji u padu. Uzimajući u obzir sve ove nove informacije, matematika kaže da je od sveukupno 249 osoba kojima je do sada evidentiran virus u Zagrebačkoj županiji, aktivnih 45 slučajeva, 193 osobe su izliječene, a njih 11 je preminulo. Zagrebačka županija osigurala je 1.350.000 kuna Domu zdravlja Zagrebačke županije i to za financiranje 9 specijalizacija, 3 iz pedijatrije, 3 iz ginekologije, 2 iz radiologije i 1 iz fizikalne medicine. Sredstva će se koristiti za troškove plaća i ostalih naknada doktora medicine za vrijeme specijalističkog usavršavanja. Ovo je jedna u nizu mjera koju Zagrebačka županija provodi kako bi osigurala kvalitetnu i dostupnu zdravstvenu zaštitu na svom području. Inače, Zagrebačka županija u ovoj je godini osigurala više od 2,5 milijuna kuna s ciljem zadržavanja liječnika u zdravstvenim ustanovama čiji je osnivač županija. Uz već spomenute specijalizacije planira se i subvencija kamata na stambene kredite, subvencija troškova stručnog usavršavanja i doškolovanja i subvencija za popunjavanje deficitarnih mjesta u mreži javne zdravstvene službe. Poginuo pješak u Samoboru. Prema prvim informacijama, sinoć oko 23 sata pješak se kretao kolnikom, te je na njega naletio nepoznat automobil, kojim je, kasnije se ispostavilo, upravljala 28-godišnjakinja koja je pobjegla s mjesta nesreće. No policijskom intervencijom je pronađena i privedena u policijske prostorije na kriminalističko istraživanje. Od 20 sati i 30 minuta Lokomotiva i Rijeka u Šibeniku igraju finale Hrvatskog kupa. Lokosi idu u borbu za prvi trofej u povijesti, nakon što su drugim mjestom u prvoj HNL izborili nastup u kvalifikacijama za Ligu prvaka. S druge strane, momčad Simona Rožmana ide po svoje 6. Rabuzinovo sunce, treće u posljednje 4 godine. Mislim da imamo mi, naravno, svoje kvalitete, isto tako kao i Rijeka. Rijeka je sada u jako dobroj formi, imao jako dobrog trenera, prema tome vjerujem da će detalje odlučivati. Stvarno, bilo veliko poraženje nakon utakmice protiv Osijeka. Ostvarili smo isto tako jedan fantastičan rezultat i povijesni rezultat. Međutim, igrači sami znaju šta im donosi taj trofej i sigurno da se želimo od ove jedne ekipe koja je stvarana u ovoj sezoni i sigurno da se želimo oprosti sa trofejom. Mi smo prije sezone imali cilj da budemo među prvih 5 ekipa da igramo Europu. Kako smo išli utakmicu po utakmicu, vidjeli smo da imamo šansu. Eto, na kraju smo uzeli to drugo mjesto, ja bih rekao ipak na kraju zasluženo. Imali smo i sreću, ali opet sreću treba i zaslužiti, isprovocirati. Mi smo ju sigurno zaslužili. I pa ne znam šta da kažem, mislim da utakmica, još jednom ponavljam, je povijesna i za klub i za sve nas, tako da ja vjerujem da, mada je sezona bila teška, duga, ali ja vjerujem u ovu ekipu i znam da imamo, da ćemo imati pravu energiju i da ćemo dati sve od sebe da sutra slavimo. A dok se nogometaši bore za trofej, rukometaši PPD-a Zagreb nalaze se na ljetnim pripremama za novu sezonu. Pod vodstvom trenera Igora Vorija treniraju 22 igrača, a pripreme se zbog epidemioloških razloga održavaju u Zagrebu. Novost je i da je Tonči Valčić pomoćni trener Zagrebaša. Sigurno
da je 22 igrača puno, to moram odmah reći, i da ćemo do kraja priprema reducirati malo brojku igrača, i da će neki igrači ići na posudbu u klub drugi. Ko će to biti na kraju, to ne znamo, to će se pokazati, to će pokazati pripreme, ali evo za sad smo Purića, našeg mladog golmana, već poslali u Goricu, s obzirom da mislimo da smo mišljenja da treba braniti, da mu treba minuta i da je to najbolje za njega. Znači, ono što je najbitnije je da mi, naši mladi igrači koji ovdje ne mogu dobiti takvu priliku kakvu mogu u drugom klubu, bitno nam je da igraju. Znači, da igraju, da se dokažu i da se pokažu, i sigurno da im vrata u klubu, naše kluba nisu zatvorena, i ono što je najbitnije reći, a to je da oni rade po našem programu, da svaki od njih ima svoj program, i da su praktički u sustavu kluba, i da neće oni ništa tu izgubiti, da pa će oni samo mogu dobiti. Sad trenutno imamo Nekse, Prešov, Velenje i Seged. Prva je s Velenjem 7. već. To je ono što, za sad što imamo dogovoreno. Kako će se igrati? Na koji način? Gdje? Šta? Odnosno, znamo da će se igrati u Zagrebu, da se treba igrati u Zagrebu, ali još uvijek nemamo točno informacije od ljudi koji su zaduženi za to, da nam kažu u kojem obliku bi to trebalo i kako izgledati. Ono što ja ponavljam cijelo vrijeme i što apeliram na igrača, to je da koliko toliko da se čuvamo, pazimo, normalno ne možemo utjecati na neke stvari, ali da ostanemo sve ove pripreme zdravi, jer u ovoj ludnici i u ovoj situaciji nikom nije lako, ali ono što ja želim naglasiti, da su to prije svega pravi dečki, pravi sportaši. Kad se desilo što se desilo sa ekipom u kojoj je on bio, ja sam odmah zvao Josu, našeg sportskog direktora, i pitao sam da li je moguće da se Tonči Valčić priključi prvoj momčadi. Jer stvarno, dok sam bio na prijašnjoj funkciji, Tončija sam zvao da radi sa mlađim kategorijama u savezu, u reprezentaciji. I mislim da ovi mladi igrači koji su tu, a ne samo mladi i malo stariji, pod navodnike stariji, mogu puno naučiti. Mislim da nisam toliko nov, jel? Je da sam kratko vremena sad uz ovu trenutnu ekipu, ali jako se dobro poznajem svi tu. Poznajem... Sa svima njima sam, jel, bio i suigrač, doduše nismo radili kao u trenerskom poslu, ali uglavnom znam njihov način razmišljanja i znam da smo se dosta trenutaka i usklađivali i kroz priču i kroz rukometna mišljenja, jel, i da nekako se slažemo u svemu tome, tako da mogu reći da to što sam htio reći, da nisam novi, jel, u svemu tome, Igor me eto pozvao da im se pridružim, ja sam se drage volje odazvao i napravila se jedna po meni mlada i dobra ekipa s kojom gdje se i treba dosta i raditi i trenirati, i a kroz neko naše zajedničko, jeli, zajednički rad i slično viđenje rukometa, jeli, mislim da mi to sa jednim zajedničkim naporom i možemo. Radovi u Zagrebu tijekom ljeta uobičajeni su prizori. Mnogi su u tijeku, a naša kamera snimila je radove na sanaciji tramvajskog kolosijeka u Ilici. Slijedi Zagreb danas. Thank you.
Do kraja dana ostaje suho i vruće uz nepovoljnu biometeorološku prognozu zbog vrućine. Kakav će nam biti kraj tjedna, saznajte u nastavku. U Zagrebu ostaje sunčano i vruće, vjetar će biti slab, jutarnja temperatura zraka oko 20, a najviša dnevna između 30 i 33 Celzijeva stupnja. Bioprognoza će biti relativno nepovoljna zbog vrućine. I bilo je to sve u našim središnjim vijestima. Ostanite dalje uz program Z1 televizije. Hvala na pozornosti i doviđenja.